Pogledate li u oči bilo kojeg živog bića, primijetit ćete tamo jednu prisutnost koja se prirodno i mirno odmara sama u sebi, u trenucima prije nego se aktivira um sa svim svojim pričama i misaonim procesima i koja se opet uspostavlja nakon što um iscrpi sve svoje zalihe jada, kukanja i negodovanja. U tom trenutku, pažljivim promatranjem, dolazite do jednog vrlo zanimljivog uvida, da je ishodišno stanje svakog živog bića mir. Mir je konstanta koju nitko ne može nadjačati, nešto što je nemoguće otjerati, nešto čemu se sav život prirodno vraća, njegovo početno stanje. Bacanje kamenčića u mirno jezero može privremeno namreškati ili uzburkati površinu, ali jednom kada aktivnost prestane, voda se opet vraća u svoje prirodno stanje mirnoće. Sve se uvijek vraća tom miru, sve po svojoj prirodi teži miru. Primijetit ćete da se ista stvar događa i u vama. Uzmite blizak primjer iz svog vlastitog iskustva, situaciju u kojoj ste doživjeli veliku emotivnu rastresenost. Netko ili nešto vas je toliko povrijedilo i razljutilo da gorko plačete iz sve glasa, pri čemu se oslobađa ogromna i na prvi pogled neobuzdana tuga i gorčina za koju vam se čini da nikad neće prestati. Plačete i ridate, raznim mislima hranite i rasplamsavate svoju povrijeđenost i tako jedno vrijeme, sve dok ne oslobodite i ne iscijedite i posljednju kap jada iz sebe, dok sve ne izgori. I tada se događa nešto zanimljivo i revolucionarno. Umorni ste, osjećate se iscrpljeno i izmoždeno, ali istovremeno vas obuzima jedan duboki mir u kojem shvaćate da ste vi i dalje vi, bez obzira na suze, bez obzira na sve priče koje ste ispleli oko sebe i s kojima ste se poistovjetili, bez obzira na svu dramu koju ste prethodno stvarali. Ništa se zapravo nije dogodilo vama. Vi ste još uvijek tu, potpuno mirni, onakvi kakvi ste bili i prije nego što je nastupila uzrujanost, i u tom miru nema nikakvih dilema, nema pitanja. Što više, uviđate uzaludnost i besmisao svih vaših naprezanja, jer u konačnosti opet je prevladao mir. Tada uviđate da u stvarnosti zapravo nema nikakvih problema. Stvarnost je mirna i spokojna, uvijek takva kakva jest. Svi problemi proizlaze iz vašeg opiranja prema životu i onome što jest. Stvarnost je nedirnuta, ništa ju ne može uznemiriti, razočarati ili povrijediti. Pati i trpi jedino onaj koji pruža otpor stvarnosti. A znate li odakle izvire toliki otpor i odakle dolazi sav taj nemir? Izvire kao posljedica obične misli, kao posljedica zablude da se mir, ljubav, radost i ispunjenje kojima težimo nalaze negdje izvan nas, u vanjskim stvarima i događajima. Vaš um konstantno želi biti negdje drugdje osim ovdje i sada, u ovom trenutku, jer vjeruje da mu kao takvome nešto nedostaje. Tu se rađa strah od toga da ćemo nešto propustiti, da ćemo nešto izgubiti, i taj strah je onaj koji nas katapultira u polje vječne potrage i bjesomučnog lutanja. Sav otpor proizlazi kao posljedica definicije našeg uma o onome tko bismo mi trebali biti i životu kakvog bismo trebali živjeti, umjesto prepoznavanja onoga tko već jesmo i prihvaćanja života kakvog jest. Upravo je ta nemogućnost, ta nesposobnost prihvaćanja i prepoznavanja onoga što jest glavni izvor patnje u našim životima. Svi nesporazumi među ljudima i patnja koju proživljavamo
proizlaze jednostavno iz toga što mi pristupamo životu sa unaprijed stvorenim, naučenim skupom ideja i definicija o tome tko smo mi i kakve bi stvari trebale biti. Procjenjujemo, definiramo, analiziramo, stvaramo očekivanja o tome kako bi se naš život trebao odvijati da bismo mi mogli reći da smo sretni i onda uspoređujemo odgovara li stvarno stanje stvari oko nas našim očekivanim idealima ili ne. Ako odgovara, onda smo sretni, a ako ne odgovara, duboko smo razočarani i nesretni. Odavde proizlazi temeljna zabluda da smo mi žrtve života, dok se zapravo radi o tome da smo mi jedino žrtve svog vlastitog uma koji je zaveden lažnim obećanjem o izvanjskoj sreći odlučio biti doživotno nesretan. Shvaćate? Upravo je to razlog svekolike ogorčenosti i razočaranja životom, razlog zašto se prema životu odnosimo s nezahvalnošću i stalno prigovaramo, kukamo, gunđamo i zašto nam nikada ništa nije po volji. Zašto ja sad to moram? Ja bi radije bio negdje drugdje i radio nešto drugo. Ovo je sve bez veze, glupo, meni je to ispod časti. Zašto se to baš meni događa? Zašto me je snašla ovakva teška sudbina? I stotine drugih njima sličnih prigovora hrane i učvršćuju vaše uvjerenje da ste žrtva, jer vjerujete da se to nešto, ta sreća i spas nalaze negdje drugdje. Ali jednom, kad se svjesno prestanete poistovjećivati sa svojom uvjetovanošću, kada se odlijepite od poistovjećivanja s tim unaprijed stvorenim i naučenim skupom definicija o tome tko vi jeste, s tim normativima za koje kultura i društvo od vas očekuje da im se prilagodite, kada se umjesto onoga što bi trebalo biti suočite s onim što jest, shvatit ćete da svaki problem započinje i prestaje isključivo u vašoj glavi i pokušaju da prisilno promijenite okolnosti i natjerate ih da se uklope u unaprijed zadane okvire vaših uglavnom sebičnih i uskogrudnih ideala. Zato ste nemirni, zato se utrkujete sa životom, žurite, ljutite se. Tu se javlja taj nevidljivi i neopipljivi pritisak da moramo nešto postići, da moramo uzeti život u svoje ruke. Trošimo svoje vrijeme ulažući ogromne količine energije da bismo učinili nešto što je samo po sebi nemoguće. Da bismo život podčinili sebi, da bismo postali gospodarom svog života i držali ga pod svojom kontrolom u svakom trenutku. Ali kako možete biti gospodar nečemu čega ste sastavni dio, nečemu iz čega ste proizašli? Shvaćate da je to samo zabluda uma koji niste vi. Kada se ne opirete nečemu što jest ili nečemu što trebate učiniti, nego se jednostavno predate tome, kad potpuno zaronite u to, otkrivate da u srži toga zapravo nema baš ničeg teškog ni problematičnog osim ideje vašeg uma koji se unaprijed opira o tome. Težina problema ovisi jedino i isključivo o količini i intenzitetu otpora koji pružamo prema nečemu. Ali jednom, kada uistinu prihvatimo, čarolija počinje. Ovdje je vrlo važno naglasiti da tu nije riječ o mirenju s nečime. Između mirenja s nečime i prihvaćanja nečega postoji ogromna razlika. Prihvaćanje dolazi kao posljedica izravnog razumijevanja i shvaćanja prirode stvarnosti, kao rezultat neposrednog uvida, dok mirenje dolazi kao posljedica nerazumijevanja i bezizlaznosti u kojoj uhvaćen um ne vidi drugi način nego joj se mučki pokoriti, ali bez da je istinski prihvatio te okolnosti i zbog toga trpi i gunđa, što dovodi do pojave očaja i ogorčenosti životom. Što više, kad prestanete siliti, postaće vam savršeno jasno da ste upravo vi bili oni koji su svojim opiranjem cijelo vrijeme otežavali životu da se izrazi. U nedostatku vašeg protivljenja shvatit ćete da vam život s velikom radošću i ljubavlju
izlazi u susret i da jedva čeka da se vi prestanete opirati kako bi se on mogao izraziti u svojoj punoći i ljepoti kroz vas. Jedino ste vi onaj koji postavlja prepreku tom protoku. Tada shvaćate da svu tu energiju koju ste dosad rasipali na opiranje životu možete iskoristiti za usklađivanje s njegovim prirodnim tijekom i voljom. Umjesto da budete otpornik životu, vi postajete provodnik tog istog života. Život samim tim prestaje biti borba i postaje suradnja. Sve se događa samo od sebe. U odsustvu vas kao otpornika životu shvaćate da se sve zapravo događa samo od sebe. Uviđate da životu nije potreban nadzornik, nije mu potreban kontrolor. Život se sasvim dobro brine sam za sebe i bez vaše intervencije. On se zapravo sam živi i uvijek će naći načina da se nastavi. Samo budite u tišini i sagledajte ovo sami za sebe. Vidjet ćete da sunce samo izlazi i zalazi svaki dan, da vjetar puše sam od sebe, da vaše tijelo nastavlja funkcionirati čak i onda kad vaš um nije prisutan, da kiša i snijeg padaju bez vašeg utjecaja, da rijeke teku same od sebe. Ne pokrećete vi njih. Vaša kosa i nokti rastu bez obzira na vaše preferencije. Sve se savršeno odvija, upravo onako kako se treba odvijati. Kad vi ne očekujete da bude drugačije, kad vi niste sudac tome i žandar, nego kad prepustite i dopustite svemu da bude upravo onako kakvo jest. Nakon što to prepoznate, jedno ogromno olakšanje, sloboda, radost i prostrano se otvaraju pred vama. Jedan duboki mir izranja. Kada vam postane jasno da vi niste činitelj, onaj koji nešto može natjerati da bude na silu. Uvidjet ćete da je dovoljno da vi samo odlučite nešto i sve ostalo se dalje događa samo od sebe. Napor uopće nije potreban, trud i muka su suvišni, dovoljan je samo taj voljni moment koji sve pokreće. Vi u suštini samo odlučujete hoćete li nešto učiniti ili ne, a zatim sve ostalo dolazi k vama. Sve se slaže na jedan čaroban i čudesan način koji možda u tom trenutku ne možete ni sagledati dok sve savršeno ne sjedne na svoje mjesto samo od sebe. Ovo vjerojatno zvuči kao besmislica i protuslovi svemu što ste naučili vjerovati o životu, ali pokušajte promatrati dublje i sami ćete doći do tog zapanjujućeg otkrića. Jedino što vi možete učiniti je poduzeti i onda se samo prepustiti, sigurni u spoznaji da će se život pojaviti s najboljim mogućim rješenjem. Vi ste svoj dio posla obavili, sad pustite životu da obavi ostatak. Nemojte se miješati u njegov zanat i smetati mu, nemojte ga gušiti svojom brigom. Imajte povjerenja u život. Jednom kad prihvatite život kakav jest, više niste u stanju čekanja bilo čega. U vašem poimanju života više ne postoji sljedeće, poslije, ne postoji sutra. Jednostavno ste ovdje, potpuno prisutni u trenutku koji je pred vama upravo sada i to je to. Prestajete planirati, nadati se i brinuti o budućnosti jer shvaćate da budućnost ne postoji i da nemate zapravo što postići u suštini, da ništa nećete propustiti i da će zapravo sve biti uvijek onako kako treba biti. Briga je besmislena. Nitko nikada ništa nije dobio brigom osim bolesti. Samo dajte svemu da bude što jest i pustite bezbrižno da vas struja bivanja nosi gdje god morate biti. Uskoro ćete uvidjeti da ste uvijek na pravom mjestu u pravo vrijeme i da nema slučajnosti. Razumijete da postoji plan u pozadini svega koji usmjerava vaše akcije i vodi vaše korake. Naravno, nije sve strogo određeno. Vi imate određenu slobodnu volju.
posebno ako ste probuđeni. Što ste probuđeniji možete više koristiti slobodnu volju. Imate određen manipulativni prostor unutar toga da učinite ovo ili ono, da odlučujete do određene granice. Ali glavne opće smjernice su već tu, već unaprijed zadane. Ni sami ne znate kakav je taj plan, koji je njegov pravac, niti je to uistinu važno. Ali jednostavno ste svjesni da on postoji. Promatrajući svoju prošlost, jasno možete prepoznati obrise tog plana. Stoga što god da se dogodi, u skladu je s tim planom. Vi samo morate doći u stanje u kojem to možete uvidjeti. Samo to prepoznavanje će vas u potpunosti opustiti i omogućiti vam da budete istinski bezbrižni i potpuno prisutni u svom životu. Kada uvidite da nemate što postići u životu, kada nemate posebnih očekivanja, dolazite u stanje u kojem vam je svaki ishod prihvatljiv. Možda neki ishodi ne spadaju nužno u kategoriju koju bi vaš ego definirao kao ugodnu ili blistavu, ali u suštini vam to ne smeta. Ne prigovarate i ne žalite se. Spoznajete da je sve ono što imate već sve ono što uistinu i trebate. Dovoljno vam je samo biti. Vidjet ćete da ne trebaju okolnosti nužno biti ugodne da biste u njima pronašli mir koji je uvijek prisutan svugdje i u svemu. Samo pokušajte ne prosuđivati tu situaciju u kojoj se nalazite kao ovakvu ili onakvu. Nemojte ništa lijepiti na nju. Nemojte joj pridavati ovo ili ono značenje. Shvatit ćete ubrzo da ste u stanju razviti toliki stupanj prilagodljivosti i prihvaćanja da vam je zapravo sasvim ugodno u svakoj situaciji. Postajete poput vode. Voda se svemu prilagođava. Ona poprima oblik svake posude u kojoj se nalazi, a kad nije na mjestu jednostavno teče slobodno i prelijeva se preko svega. Nemoguće ju je povrijediti, nemoguće ju je zadržati u ruci. Ona je neuhvatljiva, protočna. Udarac ju ne može udariti jer nije kruta, nego skliska i blaga. Budite takvi. U početku ćete osjetiti da se nešto u vama otima i snažno opire prihvaćanju. Nešto će se pojaviti što će htjeti osuditi, prigovoriti, zakukati, žaliti se, proklinjati i zaplakati od muke. Kad se to dogodi, pustite mu da se izrazi. Nemojte se boriti s time i potiskivati ili izbjegavati taj impuls. Samo ga budite svjesni. Prepoznajte tko je taj koji ima potrebu neprestano gunđati i tada će se pred vas postaviti izbor. Hoćete li slijediti taj tok misli? Hoćete li prihvatiti mentalitet žrtve i angažirati se kao gunđalo za novjetalo? Ili ćete pustiti svemu da jednostavno bude bez vaše prosudbe? Jer svaka takozvana tragedija i neprilika zapravo nema drugog izbora nego čekati vaš pristanak, čekati vaše odobrenje da bi mogla postati tragična. Ona je ovisna o vama. Bez vašeg pristanka, bez vašeg sudjelovanja, nema ništa od žrtvenog plesa. Budite uvijek svjesni toga. Jedan od najučinkovitijih načina da umirite neprestani žamor vašeg uma, neprestani unutarnji dijalog sumnji, propitkivanja samih sebe, života, osjećaja odgovornosti, samooptuživanja koji se u vama pojavljuje kao posljedica promatranja kaosa u vanjskom svijetu, jest taj da budete svjesni da vi u svakom danom trenutku činite najbolje. Najbolje što možete u okvirima svojih mogućnosti i da je to samo po sebi dovoljno. Shvaćate da vi ne možete biti odgovorni za akcije i postupke drugih. U konačnici shvaćate da nikada ne možete preuzeti odgovornost ni za što drugo osim vlastite odgovornosti da budete ljubav. To je vrhunska odgovornost u kojoj su već same po sebi sadržane sve druge odgovornosti. Svi zakoni ovog svijeta rastvaraju se u tom zakonu, da budete ljubav. Otpustite potrebu da prosuđujete. Shvatit ćete da vam nije od nikakve koristi i da vam u suštini ništa ne donosi, ne obogaćuje vaš život, samo vas crpi i razdražuje. Uvijek pristupajte drugim ljudima s razine srca. Gledajte ono najbolje u svakom čovjeku i budite im prijatelj.
Jer ukoliko se pojave bilo kakvi nesporazumi i poteškoće u komunikaciji s drugim ljudima, svjesni ste da korijen problema nikada nisu drugi ljudi osobno, nego da je jedan univerzalni obrazac njihovog poistovjećivanja s iluzijom ega, njihovo uvjerenje da oni sami su svoj njihov žrtvizam i ponos je ono što stvara sve probleme, zbrku i sukobe. Najbolje što vi možete učiniti je doći u dodir sa stvarnošću i spoznati tko ste vi, a zatim eventualno, ako se ukaže prilika, podsjetiti druge na njihovu istinsku prirodu. Ali ne nužno, ne na silu. Ako je netko u stanju shvatiti i prihvatiti, odlično. A ako ne, pustite ga da ide svojim putem. Jednostavno budite u svom miru i budite u miru sa svima oko sebe. Promatrajte taj mir, napajajte se njegovom slatkoćom i postaćete taj mir. Činite ono što je u samoj srži vaše prirodne i zdrave ljudske naravi. Živite i pustite druge da žive. Neka sve jednostavno bude. Ako vam se svidio ovaj sadržaj, pretplatite se na naš Atma kanal. Ne zaboravite kliknuti na ikonu zvona kako ne biste propustili nijedan novi video.